Sve brži razvoj digitalnih tehnologija te rasprostranjenost i važnost društvenih mreža u svakodnevnoj komunikaciji i prijenosu informacija stavile su crkvu u jedno novo okruženje. Jesmo li kao vjernici svjesni važnosti digitalnih medija i kako se crkva snalazi u digitalnom svijetu? Danas je bespredmetno raspravljati o tome je li crkva pozvana biti i participirati na društvenim mrežama. Svakako svakako da je. Pitanje koje si treba postaviti je kako uobličiti i komunicirati navještaj jednim novim jezikom u jednom novom, novom prostoru. Vrlo je važno shvatiti na crkvenoj, ali i na svakoj drugoj organizacijskoj razini da je digitalna komunikacija jednostavno komunikacija. I ona se treba planirati kao i svaka druga i ona se treba provoditi, evaluirati i treba zauzimati strateško mjesto unutar svake organizacije, pa tako i katoličke crkve. To naravno za crkvu ne znači da će odustati od svojih od tradicionalnih oblika navještaja, već će jednostavno, onako kako je Papa Benedikt XVI i potaknuo, sudjelovati u tom svijetu društvenih mreža koji mogu pridonijeti nastanku novih agora i naravno mogu otvarati priliku za Nove, nove susrete i stvaranje novih uh, zajednica. Rekao bih da, da napredujemo, u tom segmentu, možda ne onoliko brzo koliko bismo, koliko bismo htjeli. Međutim, svakako je napredak vidljiv. Htio bih reći da kada je riječ o katoličkom medijskom sadržaju, uključujući i onaj digitalni, mislim da je potrebno izaći iz osrednjosti. Dakle, potrebno je izaći iz jednog mentaliteta da nam je sve jedno kakva je kvaliteta produkcija i kvaliteta izvedbe, jer radimo nešto za crkvu, radimo nešto za Boga, pa to je samo po sebi, to je samo po sebi dovoljno. Stvari treba postaviti baš, baš suprotno jer kršćanstvo po svojoj naravi proizvodi ljepotu i samim time estetika u komuniciranju ne može biti nešto što je sporedno. Dakle, u tom smislu bih rekao da je forma jednako bitna kao i sadržaj. Pored svih blagodati, digitalni svijet ima mnoge zamke. Konkretno, govoreći o društvenim mrežama, može doći do paradoksa. One postanu nedruštvene, odnosno mjesto otuđenja. Zatim je tu opasnost stvaranja površne kulture, što će reći da se stvari prihvaćaju zdravo za gotovo, bez propitkivanja i promišljenja o istinitosti primljenog sadržaja. Tu je i elektroničko nasilje, koje je nažalost sve više prisutno među djecom i mladima. Ja Spomenut samo jedno istraživanje, istraživanje Higher Kids Online, prema kojem je gotovo trećina djece komunicirala na internetu s nepoznatim osobama. Dakle, pri čemu je 14% djece se zaista uživo susrela s tom osobom koju je upoznalo na, na internetu. Dakle, to je jedna, rekao bih, možda od najvećih zamki goruća, zamka posebno za našu mlađu populaciju, koji jesu tehnološki napredni i možda razumiju nove tehnologije, međutim, zbog tog životnog neiskustva, pa čak rekao bih i naivnosti, postaju, postaju žrtve zlouporabe. Unatoč mnogim opasnostima sadržanim u digitalnim medijima, crkva, iako nije od svijeta, živi u svijetu. Stoga je potrebno da bude na vidljiv način prisutna među ljudima i konstantno evangelizira. Činjenica je da danas ne možete evangelizirati ako niste među ljudima. Ako niste tamo gdje su ljudi, a ljudi su danas i na internetu. Iskoristivost interneta u Hrvatskoj je jako visoka. Prema posljednjim istraživanjima 73% posto Hrvata je na društvenim mrežama i mislim da je to sjajan potencijal i indikator za, za crku da se malo više pozabavi tim sadržajem na uh, društvenim, društvenim mrežama. Zaključno možemo kazati kako će doseg evangelizacijskog sadržaja biti onoliko uspješan koliko je njegova komunikacija autentična.